Slikom uživo idemo do predsjedništva Bosne i Hercegovine, gdje u 18 sati počeo svečani prijem povodom dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine koji su organizovali predsjedavajući Dragan Čović i član predsjedništva Bakir Izetbegović, kolegica Armina Sadiković na prijemu. Armina, pretpostavljam da je svečano. Koje su poruke? Ognjene, upravo tako, u predsjedništvu Bosne i Hercegovine je svečano. Veliki broj ljudi, kao i svakog dana nezavisnosti i dana državnosti, došli su u predsjedništvo uveličati ovaj, rekao bih, jedan od najvažnijih datuma u historiji Bosne i Hercegovine. Kako si rekao, domaćini su predsjedavajući predsjedništva Dragan Čović i član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović. Pored mene je Dragan Čović i razgovarat ćemo sa njim u nastavku o porukama koje je prenio večeras. Gospodine Čović, dobro vam večer. Dobro večer. Gospodine Čović, imamo li danas državu ravnopravnih građana, konstitutivnih naroda, pripadnika drugih naroda koji u njoj žive? Pa to je ključ našeg referendumskog pitanja koji još nismo našli pravi odgovor u uređenju Bosne i Hercegovine. A siguran sam da ćemo ga naći. Jer Bosna i Hercegovina zaslužuje apsolutno i naš euroatlantski put, kao što smo govorili, ali mnogo bolji život unutar Bosne i Hercegovine. A to nećemo, bez punine odgovora na to referendumsko pitanje. Svojoj čestitke naveli da moramo do kraja izgraditi ambijent uzajamnog prihvaćanja, povjerenja, razumijevanja, uvažavanja, saradnje, poštovanja. Kada to napravimo, mislite li da će svi građani ove zemlje prihvatiti ovaj dan kao njen praznik? Pa prije svega mi ćemo, kad to sve napravimo, doneti zakon o državnim praznicima. Pa nećemo nagađati kad su nam neki državni praznici. Nećemo nikad ostaviti prostora da može oko toga špekulirati. Nažalost, i to sam rekao, mi se još uvijek teško dogovorimo o vjerskih blagdana, iako su nam oni od Boga bar dani, oko toga ne bi trebali razgovarati uopće, onda zamislite koliko je teško razgovarati o državnim praznicima. Međutim, ako budemo imali malo mudrosti i odlučnosti, ja bih rekao drskosti, pozitivne drskosti, da ovo referendumsko pitanje do kraja implementiramo, onda nema sumnje da ćemo mi svi zajedno slaviti sve ono što je blagdan, praznik u Bosni i Hercegovini. Ja vjerujem da to nećemo dugo čekati. Moramo se, kažem, mnogo više uvažavati, ne graditi previše toga na našoj povijesti i podjelama iz povijesti. Iz te povijesti trebala bi doći jedna poruka. Koliko god različito gledali na vrijeme rata i svega onog što je prethodilo ratu u Bosni i Hercegovini, danas je preznačajno napraviti jedinstven standard, jedinstvena mjerila, da bar oni koji odlučuju o problemima iz prošlosti radimo na isti način. Nevezano da li neko dolazi iz Banja Luke, iz Sarajeva, iz ne znam, nekog drugog dijela Mostara, Bosne i Hercegovine. Tako da sam ja optimističan za vrijeme koje dolazi, ali moramo biti svjesni da moramo više slušati one druge, ne prozivati, ne na tome graditi dalje podjele. Već imamo dovoljno unutar nas iskušenja za Bosnu i Hercegovinu. Ako bi nastavili raditi, recimo, kako radimo oko europskog puta, tom snagom, intenzitetom, iako i tu je bilo jako puno osporavanja, zadržavanja, oni koji još uvijek vjeruju da mi nismo stvorili ambijent za takvo nešto, ja sam uvjeren da nije bilo boljeg trenutka. Bolji trenutak je možda bio 12. mjesec od ovoga drugog, ali na tom putu mi možemo riješiti svaki problem Bosne i Hercegovine. I socijalne jednakopravnosti i ekonomske snage Bosne i Hercegovine. I tada sam siguran da neće biti ljepšeg mjesta za živjeti u Bosni i Hercegovini. Gospodine Čović, hvala vam lijepo za vaše izvanredno vrijeme za TV1. Hvala vam, svako vam dobro. Dakle, evo, čuli smo poruke koje uputio predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović. Ognjene, nešto kasnije ćemo se ponovo uključiti. Nas gost će biti Ejup Ganić, član ratnog predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine. Govorit ćemo o vrlo značajnim datumima u njegovom životu. 1. martu 1992. i 1. martu 2010. kada je uhapšen po nezakonitoj potjernici Srbije. Za sada toliko. Hvala lijepo, Armina.